Notre côté cloche. Ne znam da li ste upoznati, maestro, ali ovo je jednom prilikom pripadalo mom djedu. Pa tako se taj nekakav ključ našao u mojim rukama. A što radiš ovdje? Dolazim gledati umjetnost. Da, to te od uvijek zanimalo. Kao i tebe. Tebe isto nikada nije zanimalo slikati pičkice, tebe uvijek zanimala samo umjetnost. Vidim, imaš novog modela. To mi je učenica, spomenula sam ti to. Učenica? I kako napreduje učenica? Dobro, dobro napreduje. Dobro uči učenica. Dobro. Da. Od kuda je učenica? Iz Ozlja. Ime? Slava Raška je. A znaš šta, oni bi se tamo jako zašokirali da vide ovako nešto. U Ozlju. Djezini roditelji, pa šta bi rekli njeni roditelji? Ne možeš biti takva, ne? Žena mi samo pozira. Da, naravno. Samo pozira. Što se vidi iz priloženog da pozira sam. Vrlo dobro znaš da nemam novaca za modele. A znaš šta, meni nije jasno, kako ti to uopće uspiješ napraviti? Čime? Kako ih dobiješ? A? Kako dobiješ mlade talentirane slikarice da tebi poziraju? Ti si zla. Zla? Oma, ne, krivo smo se shvatili. Ja nisam zla, ja sam glupa. Znaš? Da, ja sam ta glupača koja sve ovo plaća. Znaš, srela sam gospođu Miletić. Napravio je Bukovac portret. Znaš koliko? 4000 kruna. Pa što? Kćer ti je pred udajem. Te stvari koštaju. Bukovac prodaje šerenilo. Dok je kod tebe, na primjer, sve tamno. Naime, ti nikada ne otvaraš zastore. On je došao iz Pariza i može prodavati što hoće, ali ja neću slikati portrete gospođama. Znaš kako se to zove? Kako? Prostitucija. Aha, to se zove prostitucija, da. No, međutim, slikanje mutavih amaterki iz provincije, to se zove. Kako se to zove? To se zove umjetnost, jel da? Nikad me nisi podržavala. Nikad. Podržavala? Ja sam tebe uzdržavala, još uvijek te uzdržavam. 20 godina te uzdržavam, ako nisi primijetio. Bjedno je to što govoriš. Ma nemoj, bjedno je. Aha, nije na razini, jeli? Nije na umjetnikovoj razini. Umjetnik, maestro, se na me valja, pijam ko svinja po krevetu cijelo vrijeme i ne uspijeva slikati. I jebe mutave provincijalke, to nije na razini, ha? To nije na razini. Znaš šta ću o tebi reći? Imaš malo krivu ideju o svojim razinama. Bukovac je čovjek koji se prodaje. Kako god čaranilo da on slikao, on je čovjek koji se prodaje. On je čovjek koji bi eventualno mogao platiti za udaju svoje kćeri. Ali no, međutim, zato čujem da se naša mutava amaterka iz provincije zanimljivo oglašava dok ju podučavaš. Prestari smo za obela.